Dobar dan, ovo je 60. GIMP tutorial. Kao što vidite, instalirao sam novu verziju GIMPa 2.8.6. Dosta sam izbjegavao da instaliram nove verzije GIMPa, zato što kada sam testirao pre dosta vremena verziju 2.8.0, neki pluginovi nisu htjeli da mi rade. Sada sa ovom verzijom sve radi kako treba, tako da će ovaj tutorial biti rađen u ovoj verziji GIMPa. Ovaj put ću pričati o pluginu koji se zove Luce ili Luce, nisam siguran kako se to čita. Ovaj plugin se razvija za Windows, Linux i Mac OS X. Ono što ovaj plugin radi je da pravi ove svetlosne efekte, tačnije ove svetlosne zrake ovdje, kao što vidite na ovim slikama. Adresu zvaničnog sajta možete vidjeti na ekranu i prekompajlirane verzije za Windows, Linux i Mac OS X možete preuzeti sa ovih linkova ovdje. Također možete preuzeti i source code. Kada preuzmete prekompajlirane verzije, izvršni fajl samo iskopirajte u plugins folder. Sada ću napraviti novi projekat. Biće u rezoluciji 1024x768 i biće crna pozadina. Napisat ću sad neki tekst koji će biti bele boje. I povećat ću ga na recimo 100 piksela. Zatim ću ovaj tekst staviti otprilike negdje na sredinu i isključit ću tekst informaciju i kliknut ću na Merge Down. Ovaj plugin ćete pronaći kada kliknete na Filters, Lights and Shadow i Luce. Otvorit će se ovaj dijalog ovdje i kliknanjem na ovaj preview ovdje možete izabrati odakle će da bude, iz koje tačke će da bude ovaj svjetlosni izvor. Također možete i ovdje upisivati koordinate ovog svjetlosnog izvora ručno ili klikom na ove strelice ovdje. Možete izabrati tip kakav će biti, da li će biti tačkosti izvor svjetlosni ili direkcionalni izvor svjetlosti. Quadratic attenuation možete ograničiti efekt na da bude ovako, da tako nazovem, kvadratastog oblika ili da bude efekt preko cele slike. U ovim ovdje opcijama možete birati light form ili zero optional. Ja ću ga ostaviti na zero optional, na default vrednost. U ovom primjeru normalize light i normalize shadow ne rade baš, barem se to ne vidi u preview. Ovdje u scale options možete birati intenzitet svjetla, pojačati ili smanjiti. Ja ću ostaviti na default vrednost od 100. Zatim ovdje imate u source options neke stvari koje možete da uključite ili isključite. Kao što vidite, add source uklanja ili prikazuje ovaj tekst. Kad isključite add source, onda se vide samo konture ovdje i ovi svjetlosni zraci. Ostavit ću sad ovo sve na default vrednostima. Jedino ću još da napomenem da u 3D options možete izabrati 1, 2, 3 ili 4. U zavisnosti od broja jezgara koji ima vaš procesor. Ja imam 4 jezgra, tako da mogu ovdje da postavim vrednost 400 i ovaj efekt i ovaj preview će ovdje da radi malo brže kao i rendering same slike, s tim što kod ovako jednostavne slike to nije naročito ni bitno. Kliknut ću na OK i evo, dobio sam ovako jedan lep efekt sa ovim zracima svetla i ovo možete koristiti u izradi raznih logoa ili da dodate ovako neke zrake na neku fotografiju. Eto, to je bilo sve za ovaj put. Hvala na pažnji i doviđenja.